Kina je već odavno ozbiljan igrač na polju smartphone industrije. Poznati brendovi kao što su Meizu, Xiaomi i Lenovo su odavno dokazali da za daleko manju cijenu donose odličan kvalitet i performanse i da su savršeno spremni da se nose sa premium proizvođačima. Možda malo manje poznat, ali i dalje jako solidan brend u moru kineskih brendova jeste svakako i HomTom, poznat kao brend koji je za male novce tržištu ponudio dosta inovativnih modela koji su bili u toku sa trendovima. Današnja ponuda HomTom brenda nije nimalo naivna i tu srećemo top modele iz S serije sa full view ekranima i dvostrukim glavnim kamerama, rugged uređaje kao i budžet varijante koje ciljaju na najniže segmente tržišta. Mi danas na testu imamo model iz HT serije, a radi se o modelu HT37. Ono čime se diči model HT37 jeste 5-inčni HD ekran sa 2.5D zakrivljenim ivicama, stereo zvučnicima koji su ispraćeni LED svjetlosnim diodama i ubrzanim punjenjem. HT37 dolazi u nekoliko boja: Iron Grey, Silver i Rose Gold. Ono što dolazi u paketu je HomTom adapter za punjenje, microUSB kabel i korisničko uputstvo, bez 3,5 mm slušalica ili rezervne zaštite za ekran, što bi svakako bilo lijepo vidjeti. Što nam donosi jedan od najpovoljnijih modela iz aktualnih HomTom ponude? Pogledajte zajedno sa nama u nastavku. Ono što je sada već klasična priča za većinu budžet smartfona nalazimo i na HT37 modelu. Dovoljno prostran ekran dijagonali 5 inča krasi HD rezoluciju. Odnos stranica ekrana je 16:9, a sve ovo rezultuje sa 294 piksela po inču. Ekran je dovoljno prostran za navigaciju kroz neki od brausera, dok iako ne pretjerano velike dijagonale, korištenje jednom rukom i nije baš najugodnije iskustvo. A glavnog krivca za to smatramo prostor iznad i ispod ekrana gdje su smještene navigacijske tipke i prednja kamera sa senzorima te zvučnik. Ekran zauzima 65,5% prednjeg dijela uređaja. Upravljivost i vizualni doživljaj popravlja upotreba 2.5D zakrivljenog stakla na ivicama displeja. Matrica koja je korištena na ovom modelu je IPS LCD, što bi trebalo po pravilu da garantuje dobru vidljivost na suncu i realan prikaz boja. Kad smo kod boja, panel je u stanju da prikaže do 16,7 miliona različitih nijansi, ali, kao što smo navikli, nije sve kao na papiru. Dok je osvjetljenost panela sasvim solidna ako je ručno podesite na maksimalnu vrijednost, a još više ide uz korištenje auto režima gdje se osvjetljenost prilagođava uslovima okruženja putem senzora ambijentalnog osvjetljenja. Na drugoj strani nalazimo pomalo isprazne boje i loš kontrast. Oštrina je sasvim solidna jer su 294 piksela po inču tek malo ispod famozne iPhone Retina kvalitete. Rekli bismo koliko para toliko i muzike i zaista na ovu cijenu nemamo pravo da se žalimo na prosječan kvalitet prikaza. Kada pričamo o samom hardveru koji je ugrađen na modelu HT37, srećemo MediaTek chipset i njihov uvodni MT6580 chipset. Kažemo uvodni jer ovaj chipset predstavlja donju granicu do koje mi preporučujemo da se ide. Radi se o chipsetu koji se sastoji od četveroezgrenog ARM Cortex-A7 procesora koji je postavljen na radni takt od 1,3 GHz. Ovdje se ne radi ni o kakvom wow procesoru, nego o procesoru koji će dobro obaviti tek osnovne i srednje zahtjevne operacije. Sljedeća komponenta koja čini chipset svakog modernog smartfona je i GPU, Graphic Processing Unit, a u modelu HT37 nalazimo ARM Mali 400 MP2, koji se sastoji od dve jezgre i predstavlja sasvim solidnu komponentu u čitavom sistemu i sasvim solidno pokreće HD rezoluciju na HT37 modelu. S obzirom na cijenu, nailazimo na još jednu pozitivnu stranu modela HT37, a to je RAM i interna memorija. 2 GB RAM-a još je uvijek solidan podatak, pogotovo uzevši u obzir cjenovni rang, a 16 GB interne memorije je i dalje proširao putem microSD kartica do 64 GB. Interna memorija od 16 GB se mnogima u startu čini kao tanak led, ali teoretski maksimum od 80 GB prostora za skladištenje je odlično. Iskustvo korištenja HT37 modela je prosječno. Kretanje kroz menije je solidno brzo i sa minimalnim lagom, ali prilikom zadavanja bilo koje kompleksne radnje HT37 će vas podsjetiti na svoj slabašan chipset. Ali cijena diktira i zaista ne smijemo prigovoriti na performanse i reći ćemo da su performanse čak i malo iznad očekivanja za ovu cijenu. Ono što nas je kupilo svakako jesu stereo zvučnici i svjetlosni efekti koji prate ritam muzike. Odlično, detalji zaokružuju čitavu priču, a HT37 definitivno ostupa sa ovim i dobija na prepoznatljivosti. Još jedan ogroman plus je svakako čitač otiska prsta, budžet telefon sa stereo zvučnicima i čitačem otiska prsta. Čitač je postavljen na odličnom mjestu, centralni dio poleđine, tik ispod LED svjetla, iznenađujući dobro radi, brzo i efikasno. Pored svega nabrojanog, valja navesti i postojanje Smart Motion menija gdje se kriju opcije upravljene uređajem pokretima, a dostupne su sljedeće opcije: Turn to Silence, okretanjem ekrana se utišava zvono; Answer by Swing, odgovaranje na poziv zamahom ruke; Smart Answer, odgovaranje na poziv prislanjem telefona uhu; Smart Switch, prebacivanje iz hands-free moda u opšti režim primicanjem uhu; i Smart Call, ukoliko pregledate neki kontakt ili čitate poruke, primicanjem uhu kontakt se automatski poziva. Ovo su svakako simpatični dodaci na sve nabrojene funkcije koje posjeduju HT37 i odlično iskorištavaju ugrađene senzore. Pored toga imamo i podmeni gesture koji krije opcije do kontrola za brzo pokretanje aplikacija sa početnog ekrana. Istaknuli bi opciju Double Click to Wake Up koja je uvijek zgodna i smatramo je odličnim dodatkom. Opcija za zakazano uključivanje i gašenje uređaja je također tu i može biti jako praktična, a sve češće je vidimo na poznatim kineskim proizvođačima. Jednostavno, a praktično. Softverska strana krije Android V60 Marshmallow sa februarskim sigurnosnim zakrpama, user interface i dosta jednostavan i dosta podsjeća na čisto Android okruženje. Sve tranzicije ekrana su svedene na minimum. HomTom, kao i svaki modern smartphone, posjeduje dve kamere. Na poleđini uređaja nalazimo senzor glavne kamere koji nosi interpolisanu rezoluciju od 13 megapiksela. Senzor je potpomognut autofokus sistemom koji solidno obavlja posao, s tim da ne može da radi u kontinuiranom režimu, continuous autofocus. Ispod senzora glavne kamere nalazimo slabašno LED svjetlo, koje će biti od pomoći tek na razdaljini manje od 20 cm. U suštini se radi o 8 megapikselnom senzoru, a rezultati koje će oni obizbijediti su tek prosječni. Dosta detalja se gubi u softverskom upscalingu slike, u dobrim uslovima osvjetljenja uz mirnu ruku mogu se dobiti solidni rezultati, ali i sa najmanjim mrakom nivo šuma se povećava do granice da fotografije postaju neupotrebljive. Podržan je i HDR režim, ali smatramo da radi previše agresivno i da primjenom ovog efekta mogu da se dobiju dosta nerealne slike. Zadnja kamera podržava video snimanje, a ono se obavlja u prastaroj HD720p, a najgore tek slijedi. Format video zapisa je 3GP, što u velikoj mjeri utiče na inako loše video postavke. Pored spomenute HD720p video rezolucije dostupne su i 480p HVGA i 176p QCIF2. Prednja kamera nosi rezoluciju od 5 megapiksela i donosi sasvim konkretne rezultate za cijenu ovog modela. Rezultati su sasvim prihvatljivi za recimo društvene mreže, ali ne treba očekivati čudo. Detalji su i dalje ispod prosjeka, boje su prilično isprane, ali cijena diktira kvalitet. LED svjetlo nemamo, ni softversko, ni hardversko. Video snimanje se obavlja tek u VGA rezoluciji pri 30 fps, s tim da opet srećemo 3GP format. HomTom HT37 je dual SIM uređaj koji radi sa microSIM karticama. Pored slotova za SIM kartice, nalazimo i odvojeni microSD memorijski slot za proširenje do 64 GB. Za punjenje i prenos podataka, HT37 koristi microUSB priključak koji se nalazi na donjoj strani uređaja, a na gornjoj nalazimo dobri stari 3,5 mm priključak za vaše omiljene slušalice. Listu bežičnih veza čini Wi-Fi 802.11 BGN sa hotspot režimom, Bluetooth V40, a GPS, FM radio. NFC nije podržan što je i bilo očekivano. Još jedna stavka koja nam se svidjela jeste svakako baterije. Radi se o bateriji litijum polimer tipa sa pozamašnih 3000 mAh. Baterija je ukloniva. HomTom navodi da uređaj posjeduje brzo punjenje, a mi smo zabilježili da je za potpuno punjenje uređaja potrebno malo manje od 2 časa. Ugrađena Power Saving aplikacija će vam pomoći da životni vijek i onako dobre baterije još više produžite, tako što ćete gasiti pojedine servise kao što su wireless, 3G prenos podataka, Bluetooth, GPS i pozadinske aplikacije, te nudi kontrolu jačine i trajne osvjetljenosti panela. Kada pričamo o samoj autonomiji sa jednim punjenjem, fabrički podaci navode do 15 časova razgovora u 3G mreži i 250 časova stand-by režima u 3G mreži. Za veoma pristupačnu cijenu, HomTom nudi sasvim solidan proizvod. Dok je kamera podbacila, pričamo o glavnoj kameri, dok je prednja pokazala sasvim solidne rezultate. Kombinacija čipseta i ugrađene memorije je sasvim solidna i donosi prijatno korisničko iskustvo. Ogroman plus je i čitač otiska prsta koji je ostavio odličan utisak. Radi precizno i munjevito brzo. Još jedna prednost je ogromna baterija uz dodatak softvera za uštedu energije, što čini HT37 odličnim izborom za korisnike koji cijene dugu autonomiju, odličnu cijenu i solidni performans, dok stereo zvučnici i svjetlosni efekti koji prate muziku u solidne performanse u 3D igrama mogu pomoći HomTomu da nađe put i do mlađe publike. Sviđa li se vama HomTom HT37? Vaše mišljenje bi voljeli vidjeti u komentarima. Ako imate prijedlog ili želite vidjeti neki konkretan model uskoro na recenziji, budite slobodni da napišite u komentaru ili na našoj Facebook stranici. Ako vam se dopada naša recenzija, pretplatite se na naš kanal, lajkujte, a mi spremamo još dobrog sadržaja.